Dakle, ovo čemu smo sad svjedočili je strateško od strane HDZ-a u kombinaciji sa glavnim državnim odvjetnikom daljnje derogiranje institucija. Podsjetit ću vas, Ivan Turudić je izabran od Hrvatskog sabora. Tematska sjednica, način na koji je jučer dogovoreno kada da ona bude, dakle da bude za manje od 24 sata, na koju je glavni državni odvjetnik eto onda došao, da bi rekao da može ostati samo sat vremena i da bi svoje izlaganje završio time ovo nije izlaganje, ovo je moj odlazak, jasno pokazuje kakav tretman HDZ ima prema Hrvatskom saboru kao zakonodavnom tijelu koje bira glavnog državnog odvjetnika i kakav tretman ima HDZ prema hrvatskoj javnosti, koja ima pravo znati kada dva HDZ-ovca iznenada daju ostavke da bi nakon toga bili uhićeni, da li će se provjeriti da li je došlo do curenja informacija. Ivan Turudić nije odgovorio niti na jedno pitanje osim na moje ponovljeno inzistiranje kada je rekao da neće uopće pokretati nikakve istrage o tome da li je došlo do curenja informacija. Što je kontradiktorno njegovoj izjavi od neki dan kad je rekao, a gledajte, to je znalo 100 ljudi unutar sustava, možda je nešto i iscurilo. Pa ako je postojala i postoji ta mogućnost, kako je moguće da on danas rekao do curenja sigurno nije došlo i mi nikakve, ja neću nikakve mjere poduzimati. Dakle, radi se o jednom obesmišljavanju. Dakle, to je strateško obesmišljavanje institucija. Instituciju Sabora nema smisla ako mi ne možemo organizirati primjerice tematsku sjednicu na kojoj ćemo dobiti odgovore na pitanje. A ovo je bilo strateški tako postavljeno. I to je problem, ono kako ćemo tome sada za početak doskočiti, je da ćemo predati, dakle, tražit ćemo da se stavi izvješće rada glavnog državnog odvjetnika na dnevni red, pa će gospodin Turudić morati doći u Sabor, još jednom, ovog puta znati će na vrijeme, očistiti će si raspored i morati će još jednom odgovarati na sva pitanja. Hvala.